se tiče helikoptera, da, ne, hvala. To je ovih 14 helikoptera o kojima vlada donijela odluku, dakle donirali smo helikoptere, dio njih je otišao, kao što ste vjerojatno i vidjeli, vidim da to vani već su preletjeli, dakle taj put, a ovi drugi su išli kopnenim putem. To je još jedna snažna potpora hrvatske solidarnosti Ukrajini u ovim okolnostima i smatramo da smo na taj način poslali zaista jednu bitnu i svrhovitu poruku podrške. Ukrajina je tražila te helikoptere, dakle suprotno ovim nekim informacijama da Ukrajina to nije tražila, to je apsolutno netočno, dakle to smo i razgovorima na najvišoj razini imali kao temu i to u proteklim mjesecima i naši su ukrajinski prijatelji itekako zadovoljni sa ovom podrškom, a to je samo dio vojne podrške koju smo dali u proteklih godinu dana Ukrajini. Dobar dan.